Uvijek uz gospodarstvo. Privredni vjesnik. Dugo već u jednu poslovnu godinu gospodarstvo pa i svi mi nismo ušli s više nepoznanica. No sada se situacija promijenila. Nije riječ samo o domaćim nepoznanicama, riječ je o preljevanju efekata svjetske krize i europske krize na hrvatsko gospodarstvo. A upravo situacija u europskom bankarstvu, najave dokapitalizacije talijanskih i austrijskih banaka, poruke europskih institucija da će snažno poduprijeti izvoze izvan eurozone, pa time i u Hrvatsku, govore o tome da je potrebno učiniti nešto u Hrvatskoj odmah. Iako u teškim okolnostima gospodarstvo je u 2011. pokazalo žilavost i spremno za preživljavanje. No voda je prešla grlo, nelikvidnost se povećava, administracija guši, unutarnjih rezervi gospodarstvenici gotovo više i nemaju. Sukus je to ocjena 500-tinjak predsjednika uprava hrvatskih kompanija iznesenih u tradicionalnoj anketi Privrednog vjesnika. Više od 500 predsjednika uprava i vlasnika vodećih hrvatskih poduzeća sudjelovalo je u istraživanju Privrednog vjesnika, od kojih čak 100 vlastitim tekstovima i promišljanjima. Smanjivanje poreza i doprinosa na radnu snagu i hitno rješavanje nelikvidnosti dva su gospodarstvenicima nesumnjivo najveća prioriteta koju vlast mora riješiti u 2012. pokazala je anketa u kojoj su sudjelovale 442 tvrtke. Na njih otpada 15% ostvarenog ukupnog prihoda i 13% neto dobiti, a pritome su sudjelovale sa 17% u ukupnom broju zaposlenih u tvrtkama. Tvrtke smatraju da sve ove mjere treba implementirati u paketu, ali redosljedno je prvo smanjivanje poreza i doprinosa na radnu snagu, pa rješavanje nelikvidnosti. Slijedi privlačenje stranih investicija i poticanje ulaganja, znatno smanjivanje državne administracije, donošenje odluke o ograničenju trajanja sudskih postupaka kod stečaja, te omogućavanje jeftinijih poduzetničkih kredita. Gospodarstvenici su vrlo svjesni okružja i situacije. Očekuju da će gospodarski rast ostati kakav je bio prošle godine. Građevinarstvo se nalazi u iznimnim problemima, a iako su očekivanja od nove vlade i njezinih poteza velika, gospodarstvenici ne očekuju znatnije promjene uvjeta poslovanja. Izvoznici se ne daju. Polovica tvrtki izvoznika najavljuje povećanje izvoza. Dalmatinci su više pesimistični od ostatka zemlje. Prvo što nova vlast treba učiniti, a dosta se to nije nikad napravilo, to je da se napravi ravnoteža između javne potrošnje i realne ekonomije. Na tome treba maksimalno poraditi. Ja se nadam da će ova vlast shvatiti da tu mi nemamo nekakvih velikih šansi ukoliko to ne napravimo. To znači oko proračuna se treba poraditi tako da realna ekonomija može nositi taj teret i dugoročno. Ne samo da ga može kratko nositi, nego da ga može nositi dugoročno i da taj teret iz godine u godinu biva sve manji. Ono što se dalje treba napraviti, i ja se nadam da će isto nova vlada na tome poraditi, to je restrukturiranje javnih i državnih poduzeća. Javna i državna poduzeća su uglavnom monopolisti, oni trebaju imati profite i oni moraju poraditi na svojoj profitabilnosti pod pritiskom države, da bi oni te profite uplaćivali u državni proračun i nama skidali teret, odnosno smanjivali poresku presiju koja je inače jako velika. Ono što nam poslovni sektor detektira i dijagnosticira kao prvo pitanje vezano za probleme gospodarstva, a to je skupa država, neefikasna država i nefunkcioniranje pravne države. Tu u prvom redu mislim vezano za nelikvidnost koja ima ekonomske posljedice. To iz ovakvog istraživanja proizlazi. I ono što nam poslovni sektor šalje poruku, a to je interesantno, da negdje samo 8%, nešto manje od 8%, njih
misli da može utjecati na smanjivanje troškova rada. To znači da je na neki način poslovni sektor se prilagodio troškovno uz uvjete koje ima konkurentnosti na tržištu i pokazano je da se poslovni sektor puno brže prilagođava nego sektor države. Prvo treba tržište čiste od insolventnih tvrtki, stari i novi, i poboljšavati zakonsku regulativu za naplatu potraživanja. Drugo je osigurati da državne i paradržavne institucije plaćaju svoje račune. Posebno paradržavne institucije u ovom momentu je država izgleda ipak kakav takav ravnotežu u budžetu je postigla. I pomoći zdravom dijelu privrede da profunkcionira osiguravanjem određene količine svježeg novca. Primarna nelikvidnost je oko 40, primarna nelikvidnost nije 40 milijardi koliko se izražava, nego možda 10, ali se ona puta međusektorskih odnosa i preduzeća komplicira, multiplicira. Treba ubaciti nešto svježeg novca, ja mislim da je to zadatak i vlade i bankarskog sektora i Hrvatske narodne banke, naravno u odgovarajućoj formi, jer moramo biti svjesni, s manje novca se ne može postići više. S manje novca se ne može postići veći rast društvenog proizvoda, s manje novca se ne može pokrenuti proizvodnje i drugo. Najbolja područja za ubacivanje novog novca su po meni financiranje izvoza, poljoprivrede, turizma i malih i srednjih poduzeća. Dakle, izvoz koji će se temeljiti prije svega na domaćim resursima, a drvna industrija znamo da ima uz prehrambenu industriju još neke industrije, smatram da treba biti perjanice u prioritetu politika vlade. Dakle, investicije u te sektore gdje je domaći resurs, domaće znanje, orijentiranost prema na ino tržište. Dakle, smatram da tu ima puno prostora za rast i zapravo ovaj sektor, uz kažem još neke druge sektore, ima najveći potencijal rasta. Onda treba reći, na primjer, da nam je deficit platne bilance najniži valjda u zadnjih 15 godina, iako to nije rezultat neke politike, ali eto, desilo se. Treba reći da nam je javni dug skoro upola manji nego prosjek Europske unije. Treba reći da danas samo 3 članice eurozone ispunjavaju one izvorne maastrichtske kriterije. Treba reći da smo mi zemlja vjerojatno sa možda najvećom imovinom državnom i javnom, kako hoćete, koja je dosta slabo iskorištena, pa onda iz toga proizlazi i razni podaci o relativno slaboj produktivnosti i tako dalje. Ja mislim da je temeljno pitanje što bi to mogao i trebao biti generator rasta. Mislim da je jedno područje o kojima se dosta govori, to su investicije, i domaće, i strane, i privatne, pa čak i javne. Složio bi se s gospodinom Primorcem da će tu vrlo bitnu ulogu odrediti banke. Banke će tu ulogu odrediti na način da ili će podržati investicijski ciklus ili neće podržati investicijski ciklus. U izvjesno, vrlo neizvjesnu godinu Hrvatska i hrvatsko gospodarstvo ulaze s novim parlamentom, novom vladom, ali novim očekivanjima i starim problemima. Sve to mora biti temelj za nove odluke hrvatske vlade. U trenutku kada ni Europi ne ide sjajno, postavimo si pitanje što možemo učiniti za hrvatsko gospodarstvo. Prije svih, Pandorinu kutiju onoga što bi trebalo učiniti i način što bi trebalo učiniti otvorio je guverner Hrvatske narodne banke Željko Rohatinski, koji je vladi preporučio da za 9 milijardi kuna smanji troškove proračuna i istodobno uvede fiskalnu devalvaciju, odnosno smanji poreze i doprinose na plaće. Ukazuje da će 2012. biti jako teška godina. Mi uopće ne očekujemo bilo kakav rast BDP-a u 2012. a čak je i vjerojatnije njegovo smanjivanje. Ocjenjujemo da je to jednostavno faza ili korak kojeg je potrebno učiniti u sve reforme, a koje je potrebno provesti, a da bi nakon toga imali šanse za jedan brži, stabilniji i, što je najvažnije, održivi ekonomski rast u narednim godinama. Svi,
Posebno gospodarstvenici očekuju hitre poteze, brze, usmjerene, učinkovite. Moramo se naviknuti da stanje u kojem sada živimo je trajno stanje. Moramo mijenjati svoje navike, poslovanje, ponašanje. A tako se moraju ponašati i oni koji nam služe. Hrvatska se mora pokrenuti. 2012. godine očekujemo gospodarski rast od 1% i na osnovu njega će se vjerojatno planirati proračun novi Republike Hrvatske, što je dosta ambiciozno s obzirom na okruženje i s obzirom na trendove u svijetu i potencijalno novu recesiju koja bi mogla zahvatiti svjetsko gospodarstvo, ali želimo napraviti najviše, želimo pokrenuti i osloboditi određene potencijale koje ima Hrvatska i zato ćemo planirati gospodarski rast. On nije velik, ali je, mislim, ostvariv ukoliko se pokrenu investicije, ukoliko se potakne gospodarstvo i moramo ići sa takvim ambicioznim planom kako bi Hrvatska konačno krenula nakon, ja bih rekao, 4 godine stagnacije i pada prema naprijed. Niti 1 kunu poreznog opterećenja ukupnog neće biti više. Znači sve porezne promjene, porezne reforme koje će se desiti, ići će prema tome da se porezni teret preraspodijeli. I sigurno će biti jako puno poticaja i gospodarstvu i poreznih rasterećenja gospodarstvu kako bi upravo postigli onaj cilj koji smo i najavili, a to je da se pokrenu investicije, da se pokrenu ulaganja, da se pokrene zapošljavanje. Jedna od prvih mjera će upravo ići za time da se stimulira zapošljavanje na način da se oslobodi plaćanja doprinosa poslodavci koji zapošljavaju ljude sa Zavoda za zapošljavanje. Naravno, bit će tu još i neki programa koji će se odnositi na ljude preko 50 godina, jer ti ljudi najteže dolaze do posla, a s druge strane postoji apsolutno prostor da se njih zapošljava i tu mora biti dodatnih stimulansa. No ono čime se mi sada bavimo je ustroj ministarstva, dakle doći će neki novi ljudi, doći će neke nove ideje. Radimo na novim zakonodavnim okvirima, spomenuo sam Zakon o turističkom zemljištu, novi pravilnici koji reguliraju određenu problematiku u hotelskom smještaju. To što su kod nas bili izbori zaista ne smije biti razlog da naše komunikacije sa tržištem, dakle promotivne aktivnosti na inozemnom tržištu stanu ili na bilo koji način pate. Dakle i tu smo u intenzivnom kontaktu sa Hrvatskom turističkom zajednicom na provedbi još uvijek neusvojenog, provedbi aktivnosti iz još uvijek neusvojenog programa rada za 2012. Nažalost, taj program, iako je to bilo do ove godine uobičajeno, nije usvojen na jesen. Za Hrvatsku možemo reći da će to biti na neki način nastavak stagnacije u gospodarstvu, jer naše procjene govore da jedino rast iznad 3,5% bi mogao na neki način imati mnogo veće efekte na hrvatsko gospodarstvo. Dakle, ono što procjenjujemo i što vidimo u planovima hrvatskog gospodarstva, to neće definitivno biti godina visokog rasta. Naravno da ulazak Hrvatske, rezultati prvenstveno referenduma i ulazak Hrvatske u Europsku uniju će zacrtati i otvoriti vrata hrvatskom gospodarstvu za neke nove mogućnosti. Naravno da i situacija u eurozoni će imati efekat. Naravno da ovo što govore ekonomski analitičari je pod pretpostavkom da se krene u reforme, znači za očekivati je da ispod nekakvih 5 do 8 godina neće biti većih zaokreta ukoliko se ne ostvare reforme kako na državnom nivou, tako i u samom gospodarstvu. Ova vlada ima sve alate u svojim rukama. Naravno, ne ovisi sve o vladi, ovisi o gospodarstvu. Međutim, u zadnje 3 godine kako je kriza bila, gospodarstvo je činilo puno tih promjena u tvrtkama, u djelatnostima. Nažalost, neke su tvrtke i nestale na tržištu i za sljedeći korak oporavka ili za sljedeći korak nam su nužno potrebno okruženje koje mora stvoriti politika, vlada, zakoni. I naravno, u tom kontekstu očekujemo da nova vlada sa mandatom koje je dobila krene činiti određene mjere koje će omogućiti poslodavcima da krenu jednostavnije, lakše, konkurentnije
na tržište i Europe koje nam se naravno sada, koje bi trebalo doći vrlo brzo, ali naravno i tržište svijeta. Cijela 2012. godina bit će teška, ali mi obrtnici naučili smo na poteškoće jer nas u stvari određuje težak rad, obitelj bez koje jednostavno ne bismo uspjeli određivati ovo što radimo. Veseli me što je nova vlada i posebno od kada imamo svoje ministarstvo poduzetništva i obrta, što je gospodin ministar Maras najavio da će u 2012. godini biti više poticaja upravo za obrtništvo i za malo i srednje poduzetništvo. To nas veseli stoga jer jedan od zahtjeva Hrvatske obrtničke komore je bio i da se osiguraju sredstva kako bismo uvodili nove standarde, tehničke norme, ISO standarde u radionice, bilo u obrtništvu ili u trgovačkim društvima. Nama je to veoma važno da osiguramo poticaje kako bismo stvarali novu konkurentnost u cijeloj ovoj 2012. godini, jer u 2013. ulazimo u Europsku uniju, pa ćemo onda imati mogućnost spremni dočekati novo tržište, ali isto tako vjerujem da će vlada poraditi, posebno Ministarstvo obrazovanja, na jačanju naših ovlasti u obrazovanju, jer obrazovanje nema alternativu i ukoliko nećemo imati kadar koji će biti spreman preuzeti poslove na tržištu, doći će neminovno konkurencija iz svih zemalja okruženja, odnosno iz Europske unije, a to ne bi bilo dobro, upravo zbog toga jer će se onda promijeniti i demografska slika Hrvatske. Nepoduzimanje mjera zapravo se šteti gospodarstvu. Sazrela je svjesnost da nas očekuju teške i bolne odluke, da će bauk neplaćanja, koji je premašio već 40 milijardi kuna, ugroziti opstanak gospodarstva. Blokirano je više od 33.000 tvrtki, a mnoge su u predstečajnim ili stečajnim postupcima. Gospodarstvenici znaju što treba učiniti. Govore to već godinama. No da li ih se čuje? I jesu li oni optimisti? Vjerujem da će doći do jednog zamaha, a prvenstveno mislim da bi se mogla otvoriti vrata jednom jačem angažmanu hrvatskih tvrtki u inozemstvu, konkretno u Libiju. Ingra se vraća u Libiju, INA se vraća u Libiju. Situacija u Siriji, nadam se da će se brzo smiriti što se tiče ponovo INE. Tako da nema mjesta pesimizmu, možemo jednostavno biti možda malo oprezniji, ja bi tako nazvao, ali mislim da je pesimizam najgore što može, kad bude na nivou nacije, najgore što može biti, a za to nema nikakvog razloga. Povisivanje stope PDV-a sigurno da nije popularno, nije dobro, međutim, opet vraćam se na ono, spoznaja o tome da moramo nešto promijeniti na nivou nacije je ono što može pokrenuti naciju. Povećanje od ta 2% poena u odnosu na sadašnja, ili govori se čak i o 26%, ukoliko je kratkoročno i ukoliko se predvidi da će to trajati godinu dana, onda mislim da to nije ništa strašno, međutim to može objektivno dovesti do pada opće potrošnje i s tim do određenog stagnacije domaćeg bruto proizvoda. Ja sam uvijek bio zagovornik flat taxa, ja sam uvijek bio zagovornik jedne takse, jednog poreza za sve. To se pokazalo vrlo uspješnim u nizu zemalja, najuspješnije u Slovačkoj koja je uspjela u godinu dana promijeniti sve, bili su na 15%, mislim da su sada na 17%. Ja smatram da jedan takav rez bi u stvari napravio ovu revoluciju koja nama treba. Ja se nadam da su nekoliko bitnih događaja pred nama, nastavak konsolidacije tržišta. Ta konsolidacija će sigurno ići k tome da dio alternativnih operatora će unutar sebe stvoriti portfelj na način da se zapravo jače organiziraju i da djeluju kvalitetnije. Nastavak na prošlogodišnju akviziciju Beneta, dakle koji sad djeluje u okviru VIPneta. Očekujem ipak da će neki alternativni operatori imati snage i poslovne potencije da se pojavi na tržištu mobilne telefonije, dakle kao mobilni virtualni operator. Rast tržišta IP televizije kao dosta važne inačice u našem poslu, dakle elektroničkim komunikacijama. Tu ćemo imati jaku konkurenciju dolaska novih operatora i novih rješenja za IP televiziju. Važna je odluka HAKOM-a i očekujem da će ove godine HAKOM još kvalitetnije, agresivnije djelovati u nekim zapravo procesima i odlukama. Važna je odluka vezana za ulaganje elektroničku, dakle infrastrukturu u optiku. Nešto što je bio dosta duže vremena prijelomna rasprava između Hrvatskog Telekoma i HAKOM-a
Ja nastavno oko toga očekujem i definitivnu legalizaciju sve optičke infrastrukture koja je u Hrvatskoj položena, tako da posao i prihode koje ostvaruju svi operatori ipak ih ostvaruju kroz potpunu legalizaciju te optičke infrastrukture. U samom udruženju za telekomunikaciju očekujem da ćemo ipak uz pomoć Hrvatske gospodarske komore početi se pojavljivati i u Privrednom vjesniku s jednim prilogom, gdje ćemo pokušati sve što je elektroničkim komunikacijama predstaviti hrvatskoj javnosti kroz Privredni vjesnik. Mislim da je to važno i ono što sigurno očekujemo od nove vlade i ministra Jovanovića da će uspjeti imati snage podržati projekt e-škole, dakle onaj projekt koji smo pokrenuli prije 2-3 godine sa željom da svi učenici srednjih osnovnih škola imaju pristup internetu bilo bežično, bilo fiksno. To bi bilo izuzetno važno za potpunu zapravo promjenu i za apsolutnu afirmaciju informacije i tehnologije ne samo u školu nego i u poduzetništvu. Osobno se nadam da će se trendovi koji su započeti, koji su promijenjeni u potpunosti u 2011. godini, nastaviti i u 2012. godini. Bilo bi iluzorno očekivati isti intenzitet koji je to bio u 2011. godini, ali predviđeni rast od 5 do 6% naturalnih pokazatelja, a time i ukupnih prihoda, smatram da možemo ostvariti. Ovo je godina koja će za Hrvatsku zrakoplovnu kompaniju zasigurno predstavljati biti ili ne biti. Naime, našim planom u 2012. godini planirali smo na koncu iste doći do granične rentabilnosti, odnosno iskazati dobit od nekih 110.000 eura i to bi zapravo bilo prvi put nakon 8 godina da iskažemo dobit. Osnaženi smo poslovnim rezultatima koji nažalost nose negativni predznak u 2011. godini, ali ne zaboravimo, ako izuzmemo cijenu goriva, koje je negativno uticalo na poslovanje od 94 milijuna kuna, gubitak predviđeni od cirka 69-70 milijuna kuna zapravo na bazi godine 2010. Iskazuje dobit od 40 milijuna kuna. Trend kretanja cijena mlaznog goriva u 2012. godini mnogome može uticati na ostvarenje naših poslovnih rezultata. Ne zaboravite da se cijene u domaćem zračnom prometu nisu mijenjale od 2002. godine. Dakle, 10 godina mi radimo sa istim cijenama. Naravno, to je bilo moguće raditi u jednom dijelu zbog public service obligationa, odnosno udjela države u pokrivanju razlike do nule. Međutim, ove godine je istekao, u 2011. je istekao odluka vlade o public service obligation. Novu vladu čeka odluka da li će istu uvesti ili ne. Pa u svojoj nesreći jedina sreća to što smo mi dobili novu vladu. Iz dva razloga. Prvenstveno zato što je potpuno novi vjetar će doći, a drugo što obično nova vlada dođe na euforiji pobjedničkoj koja im omogućava određeno vrijeme da povuku one nepopularne restriktivne mjere. I to je dobro u ovom času za Hrvatsku i možda jedna od krucijalnih segmenta na čemu se može graditi. Ta vlada jednostavno mora poduzeti mjere koje, bez obzira na politička obećanja koje su bila prije izbora i kakva su ona bila, ali te se mjere jednostavno moraju povući. Ukoliko kogod želi dobro Hrvatskoj, bez obzira iz koje političke strukture bio, govorim o sad kao koalicijskoj vlasti, mora biti razuman i mora znati da se moraju restriktivne mjere raditi. Konkretno 3 koraka su bez kojih se ne može napraviti. Prvo je sprečavanje likvidnosti, nelikvidnost u stvari na tržištu, u svakom tržištu, znači i proizvodnom i financijskom. Drugo je jednostavno povlačenje mjera reformi globalne koje su dugoročnije, rješenje likvidnosti je ipak kratkoročna mjera. Povlačenje reformi je dugoročnija mjera koja se jednostavno mora provesti, inače će naš proračun biti onakav kakva je svo vrijeme i bio do sada. I treće, očuvanje kreditnog ratinga, odnosno uvođenja reda u plaćanje svega, ne samo obaveza prema državi, već uvođenja reda plaćanja prema vjerovnicima. Kako vidimo poboljšanje u Hrvatskoj? Pa koncentraciju države da omogući razvoj novih poduzeća koja razvijaju nove proizvode, pogotovo izvozne i one koji su bazirani na visokoj dodanoj vrijednosti. Tih poduzeća ima, znači možda je sad već krajnji trenutak da se priđe u osnivanju tehnopolisa po Hrvatskoj, dodatnih stimulansa kroz
HBOR, BICRO, Agencija Ministarstva znanosti s dodatnim sredstvima da se poveća broj takvih firmi. Mi smo ove 3 godine iskoristili za otvaranje mnogih tržišta, ulaske, certifikacije proizvoda, probne instalacije i sada evo već u prvom mjesecu, krajem prvog mjeseca idemo predstaviti naš novi proizvod na jednu konferenciju u Indoneziju s kojima imamo jako dobre odnose i praktički taj rad na razvoju proizvoda i marketingu ovih par godina bi se sad trebao ove godine isplatiti u zemljama gdje nema krize. Vaš dom je i naš dom. Uređenje, dizajn, sklad, od interijera do vrta. Građenje, ekologija, zelena energija, od temelja do krova. Savjeti, slike, videoklipovi, sve na jednom mjestu. Dom 2. Portal za ljepotu življenja. Vijesti, analize, vrhunski kolumnisti, politikaplus.com. Želite li znati što se uistinu događa u hrvatskoj politici, gospodarstvu, kulturi, sportu i društvenom životu? Politika Plus je portal za vas. Privredni vjesnik je utemeljio i 2. godinu za redom dodijelio nagradu Gorazd Nikić za ekonomskog analitičara godine. Nagrada se dodjeljuje u znak sjećanja na Gorazda Nikića, utemeljitelja konjunkturnih testova i jednog od najvažnijih gospodarskih analitičara u Hrvatskoj. Gospodarski analitičar za 2011. je Ljubo Jurčić. Izbor ekonomskog analitičara provodio se na temelju liste od 38 ekonomskih analitičara koje je pripremio savjet nagrade. Posebno je zanimljivo da nema analitičara koji nije dobio niti bod. Sve su to, dakle, analitičari čijim vrsnim analizama gospodarstvo vjeruje. Nagradu, rad mladog konceptualnog umjetnika Tomislava Zidara, uručio je izaslanik predsjednika Republike, njegov savjetnik za gospodarstvo, dr. Boris Cota. Jurčić je dobio većinu glasova u anketi u kojoj su sudjelovala 442 poduzeća. U uži izbor, dakle kao 5 najboljih ekonomskih analitičara u Hrvatskoj u 2011. ušli su i Damir Novotny, Željko Lovrinčević, Gusti Santini i Branko Grčić. Jesu li analitičari veći optimisti od vlade i gospodarstvenika ili su s razlogom pesimisti? Čije će analize potvrditi vrijeme? Pogledajmo. Najbolja očekivanja su da ostane situacija ista kao 2011. godine. Budući da rezultati u gospodarstvu ovisi o politici ili potezima koje politika poduzima u razdoblju prije, to znači u 2011. ili 2010. godini. Budući da nije bilo nikakvih aktivnih poteza ni 2010. ni 2011. godine, znači što se tiče hrvatskog gospodarstva, neki poticaj ili postreka ili aktivne ekonomske politike, ona ostaje u istoj situaciji, tako da će ovisiti o okolnostima koje su izvan Hrvatske, znači o kretanjima u Europskoj uniji s jedne strane, s druge strane o kretanju potražnje za energijom i naftom u svijetu, što može utjecati na inflaciju ili povećavanje troškova proizvodnje. To je jedan utjecaj i drugi utjecaj su vremenske prilike u Hrvatskoj. Znači, ako vremenske prilike budu odgovarajuće za poljoprivredu, možemo očekivati veću poljoprivrednu proizvodnju, odnosno vremenske prilike koje utječu na naš prihod od turizma. Od reformi koje hrvatska vlada treba napraviti, to su reforme manje više poznate i za vrijeme bivše vlade, to su vrlo teške reforme, dakle, u segmentu gospodarstva, primarno javne uprave, teritorijalnog preustroja, reforme koje se tiču tržišta rada, dalje njegove liberalizacije te smanjenja troškova u svim javnim državnim poduzećima, počevši od lokalne samouprave, lokalnih monopola, komunalnih poduzeća do javnog sektora. Tek nakon što to sve napravite možemo razgovarati o smislenim reformama na strani prihoda, odnosno poreznim reformama, jer započinjanje razgovora o poreznim reformama zapravo skreće pozornost onoga što je bitno, a to je smanjivanje troškova u javnom sektoru. To obično vlade rade kad nemaju dovoljno snage provesti reforme i smanjiti troškove na rashodnoj strani, započinju
razgovor o prihodnoj strani koja vrlo često ima demagoška obilježja, dakle ovisno koja je stranka na vlasti. Očekujemo stabilizaciju, dakle na neki način zaustavljanje tog negativnog trenda u 2012. godini i vrlo vjerojatno blagi rast. Međutim, osnovni temeljni problemi hrvatskog gospodarstva ostaju i dalje nerješeni. Dakle, radi se o strukturnim, dugoročnim problemima koji će opterećivati gospodarstvo u narednim godinama, možda čak desetljećima. Prije svega, vrlo visoka razina javnog duga i vanjskoga duga opterećuje naravno vanjsko-trgovinske bilance, odnosno bilance plaćanja, otežava zaduživanje naših gospodarskih subjekata, aktera ekonomskih u inozemstvu, povećava cijenu zaduženja i zapravo onemogućava dotoka svježeg novca na hrvatsko tržište, što će naravno utjecati na domaću potražnju i u tom smislu ne možemo očekivati nekakav snažan oporavak će trajati nekoliko godina, vjerojatno do ulaska u Europsku uniju i ne možemo očekivati ekonomski rast. To znači neka vrsta stagnacije. Tako kad u cjelini sumiram stvar, onda bih rekao da će biti teška, ali očekujem izvjestan rast. Ja očekujem rast oko 1%. Naravno, pod uvjetom da se poduzmu mjere koje su ozbiljnije prirode na mnogim sektorima. I to bi onda značilo da Hrvatska konačno ulazi u zonu pozitivnog rasta, poslije gotovo 3-4 godine negativnih stopa rasta i taj porast, to poboljšanje bi trebalo novim mjerama u 2013. dalje održavati i povećavati. Dakle, da sumiram moj odgovor na vaše pitanje, ja sam jedan vrlo, vrlo blagi optimista. Ono što bih očekivao od nove vlade i što ne vidim još poteza te vrste, iako se ne treba čuti to, oni su tek 10-ak dana u svojim ofisima, je jedna strateška orijentacija na promjeni kursa, da tako kažem, toka, pravca kretanja hrvatske ekonomije. 10-15 godina mi živimo u ekonomiji koja je bila orijentirana na uvoz, koja je bila orijentirana ka trgovini, koja nije bila orijentirana ka proizvodnji, ka industriji, koja nije bila orijentirana ka onom produktivnom dijelu sektora koji podiže razvojni stupanj zemlje i koji podiže stupanj zaposlenosti. Taj zaokret se mora napraviti ako želimo naravno dugoročno rastemo i dugoročno budemo stabilni. Ja očekujem, ova nova koalicija je najavljivala mnogo novih stvari u svom programu 21 i ja očekujem da će bar dio tih stvari biti realiziran ili ili da se započne realizacija u 2012. godini. Imam optimizma ako vratimo zaštitu kamatu na kapital, ako smanjimo poreze, ako smanjimo ne doprinose nego poreze na plaće, s time da se poveća neoporezivi dio na 2.500 kuna odmah. Dakle, povećati neoporezivi dio na 2.500 kuna, čime smo pomogli drvnoj industriji, čime smo maloprodaji i tako dalje, jer mi imamo sve grane niske dodane vrijednosti, jel tako? I jasno, sljedeći za toga povećanje PDV-a, međutim, moramo shvatiti da Hrvatska mora se okrenuti izvozu, ma kako bila mala baza, nama je izvoz u ovom momentu jedino rješenje. Domaća potražnja ne može riješiti hrvatski gospodarski problem. Hvala. Gospodarstvenici i ekonomski analitičari u vrlo različitom raspoloženju gledaju na tijek 2012. godine. Za jedne bit će to optimistična, za druge pesimistična, a za veliku većinu njih neizvjesna godina. Gospodarstvenici su pokazali svu umješnost ekvilibristike, donijeli su odlučne korake, riješili se onoga što im je opterećivalo poslovanje i okrenuli se novim vrijednostima. Izvlačenje svijeta iz krize nas neće izvući iz krize. Nama je potrebna Europska unija, ali kako će nam biti u Europskoj uniji ovisi samo o nama. I još nešto, nikada se nitko nije izvukao iz krize samo restrikcijama. Stoga su potrebne dubinske promjene poslovanja i dosadašnjih obrazaca poslovanja. Ja sam uvijek, pa i sada, blago umjereni optimist i nek krajem godine bude pozitivna nula. Zašto pozitivna? Pa da bar i ovu emisiju završimo optimistično. Do novog susreta. Lijepi pozdrav.